Pčelarska udruga Lipa Jastrebarsko 14. godinu zaredom organizirala je Dane meda u Jaski. Na ovoj manifestaciji sudjeluju medari sa područja cijele Jaske, ali i šire koji prezentiraju svoje medene proizvode. Cvjetni bagremov, lipov med ili medica, izbora je mnogo na danima meda. Upravo je med jedan od najdražih slatkih proizvoda, osobito u ovim zimskim danima. Kako bi pokazali svu raskoš svojih proizvoda, medari su se i ove godine okupili na Jaskanskim danima meda. Ovi dani za medare znače to da će nešto zaraditi, da ćemo se družiti, da ćemo pričati, eto, sve o pčelama. Da družit ćemo se, pričat ćemo sve ono što nas interesira i što je vezano uz pčele i život pčele i druženje najvažnije. Iako je ovo prilika za druženje i upoznavanje s ljubiteljima meda, postoje i problemi koji izlaze na vidjelo prilikom ovakvih okupljanja. Problemi su svakodnevni kroz cijelu godinu. Pčelari rade sa pčelama cijelu godinu. To je izuzetno naporan i težak posao. Ako hoćemo da pčele budu vrlo aktivne i da budu zdrave, mi moramo puno ulagati truda. Jer bez čovjeka pčele ne bi preživjele danas. Ne bi apsolutno preživjele. Jer kaže jedan filozof, ako pčele nestane, nestaće svijeta za 4 godine. Usprkos problemima, grad i županija stoji za svojih pčelara i medara i pomažu im kroz razne subvencije. Naravno da grad Jastrebarsko prati njihov rad i da djelujemo zajedno. Isto tako u okviru našega proračuna ostavljamo sredstva za nabavu pčelinjih matica. Isto tako grad subvencionira po broju košnica naše pčelare, jer eto pčelari to zaista svojim vrijednim radom i vraćaju. Kako kroz razne edukacije, već od djece u vrtiću, pa u osnovnim srednjim školama, a na kraju eto naši pčelari su i humanitarni, gdje eto svoje proizvode daju i u humanitarne svrhe i kao što sam rekao isto tako daje za Caritas i dolaze u kuće i onima kojima je to potrebito. Medari u Zagrebačkoj županiji imaju posebno mjesto u upravnom odjelu za poljoprivredu, gdje županija iz svog proračuna sufinancira aktivnosti prije svega udruga medara, pa tako i udruge Lipa, a sufinanciramo i neke konkretne projekte kao što je na primjer nabavka matice za košnice i time pomažemo da se i ovaj vid dodatnog dohotka na području Zagrebačke županije, jer smatramo ga takvim, održi i na da neki način bude profitabilan. Dakle, dajemo podršku domaćoj proizvodnji, prije svega upozoravajući da je bitno koristiti med sa područja na kojem živiš i da bi razno razni uvozni medovi sumnjive kvalitete trebali biti stavljeni po strani. Svi ljubitelji proizvoda od meda imaju priliku posjetiti ove dane sve do 10. prosinca na Trgu kardinala Alojzija Stepinca u Jaski.